Od 1. decembra u Srbiji na snagu stupa novi zakon koji predviđa dvije novine. Prva je uvođenje kazne doživotnog zatvora s mogućnosti uvjetnog otpusta poslije 27 godina izdržane kazne, a zatim i doživotnog zatvora bez uvjetnog otpusta za najsvirepija krivična djela. Predloženo je i pooštravanje kazni za zlostavljanje i mučenje, nasilje u porodici, poreznu utaju, ubijanje i zlostavljanje životinja, sprečavanje službenog lica u vršenju službene radnje, nasilničko ponašanje. Doživotna kazna u buduće će se izricati i osuđenima za ubistvo predstavnika najviših državnih organa, teška djela protiv ustavnog uređenja i sigurnosti Srbije, udruživanje radi vršenja krivičnih djela, genocid, zločin protiv čovječnosti, ratni zločin protiv civilnog stanovništva, ranjenika i bolesnika, terorizam. Izmjenama se predviđa da osuđeni na doživotni zatvor za teško ubistvo, silovanje i obljubu nad nemoćnom osobom ili djetetom i obljubom zloupotrebom položaja sa smrtnim ishodom gube pravo na uvjetni otpust. Ostali doživotno osuđeni moći će tražiti uvjetni izlazak poslije 27 godina provedenih iza rešetaka. Doživotna robija neće se moći izreći onima koji su u vrijeme izvršenja krivičnog djela bili mlađi od 21 godine, kao ni u situacijama kada postoji osnov za ublažavanje ili čak za oslobađanje od kazne, kao što je prekoračenje granica nužne odbrane, bitno smanjena uračunljivost, dobrovoljno odustajanje. Prema novom zakonu, ubice koje su osuđene prije stupanja novog zakona na snagu ne mogu retroaktivno podlijegati ovim propisima.